Samo je Marko Rakar, konzultant. Recite mi, kako sagraditi AI sustav koji radi? Teško. Dakle, kad odlučite sagraditi AI, dakle mi smo ga radili za vlastite potrebe, onda shvatite kad zaronite malo u tematiku da ima jako puno problema sa korištenjem AI-a koje vam niko nije rekao prije nego što ste krenuli u to. Ne? Dakle, treba paziti na koje alate koristite, treba strašno paziti dakle u našem slučaju na privatnost podataka, dakle na zaštitu podataka jer ih mi ne možemo dijeliti sa svijetom, moramo sve raditi unutar tvrtke, a onda to diktira cijeli niz drugih odluka prilikom razvoja. Ne? Dakle, treba paziti, dakle ovo što sam govorio na predavanju, dakle mi govorimo hrvatskim jezikom, to je jezik kojim govori iznimno mali broj govornika na cijelom svijetu. LLM-ovi su u pravilu programirani, trenirani na engleskom jeziku, dakle naš jezik je teško za razumjeti računalu, treba to uzeti u obzir, treba uzeti u obzir da ljudi nejednako pišu, da podaci dolaze u najrazličitijim mogućim oblicima, ima cijeli niz problema koje treba uzeti u obzir, a koje vam niko nije rekao prije što ste rekli, sad ćemo mi sagraditi nešto u AI-u. Recimo teoretski sagradimo ili bar mislimo da jesmo i što onda s time, što to predstavlja za developere? Je li to moraju se vratiti 10 koraka unazad pa ispravljati ove sve probleme koje ste vi upravo sad naveli? Pa nije, dakle razvoj softvera je razvoj softvera. Dakle, ono što je samo problem sa AI-em što je to je jedan moj prijatelj kaže, nedeterministički. Ne? Dakle, računala, barem ova s kojima sam ja do sada radio, kad im kažete 1+1, on će uvijek reći 2. No, međutim, sa AI-em to nije uvijek tako. Ne? Dakle, 1+1 nije njemu uvijek 2. AI će ponekad, dakle, na upito idemo organizirati sastanak sljedeći utorak, ponuditi datum koji jednostavno ne postoji u kalendaru. Ne? On će vam ponuditi utorak 14. listopada, iako utorak nije bio 14. listopada. Dakle, ima cijeli niz nekakvih problema i dakle najveći izazov je, ja bih rekao, kako minimalizirati greške u AI-u i kako ih prepoznati, jer osobito ako se bavite egzaktnim stvarima, dakle ako se bavite bilo čime što uključuje matematičke izračune, bilo što uključuje vrijeme, bilo što o čemu ovisi ishod nekog procesa, a da mora biti precizan, onda treba uvijek provjeravati da li je AI to napravio kako spada. Dakle, sukus je da morate ipak biti stručnjak. Znači, stvara se dojam u javnosti da bilo tko može napraviti svoj AI, ali priča je puno kompleksnija, kako smo čuli. Ja bih rekao da je priča puno kompleksnija nego što se čini. Velim, dakle, postoji ogromna razlika između toga da li mi sjednemo za ChatGPT pa mu postavimo neko pitanje u odnosu na to da AI želimo iskoristiti da rješava neki konkretni problem iz našeg dnevnog posla. Ne, to su nebo i zemlja situacije i velimo, dojam koji čovjek stekne postavljajući upite nije niti blizu onoga što je potrebno napraviti da bi AI odradio nečiji posao, tajnički, sekretarski, dakle jednostavne stvari, administrativne, a da mi budemo sigurni da se to doista dogodilo. Dakle, ljudski faktor u biti neće moći izostati kao što se govori i strahuje. Ja mislim da hoće, ali na današnji dan treba jako puno paziti. Treba biti strašno oprezan. Koji su to alati s kojima se recimo može provjeravati istinitost ili točnost ili je to biti stručnjak? Dakle, ima puno različitih metoda kako to napraviti. No, međutim, dakle, jedan od najjednostavnijih je da isti problem postavimo nekolicini modela. Dakle, imamo, GPT OSS, imamo Lamu, imamo, Qwen ili DeepSeek ili nešto, dakle 2 ili 3 modela,
pokušamo im i suočiti s istim problemom i ako sva tri dođu do istog zaključka, onda je podatak najvjerojatnije točan. No, međutim, ako dođe do neke razlike u razmišljanjima jednog, drugog i trećeg, onda je to vjerojatno trenutak kad trebamo uključiti čovjeka da provjeri šta je od toga doista točno. Kako vi vidite AI automatizaciju, nazovimo je tako, u sljedećih 10 godina u kompanijama? Dakle, da je mene neko prije godinu dana pitao hoću li ja koristiti AI u svakodnevnom poslovanju, ja bih rekao u pravilu ne. Ja sam bio vrlo skeptičan. No, međutim, danas dakle, imamo radne procese koje AI odrađuje non stop, 24 sata na dan. Dakle, za 2-3 godine kada alati postanu još malo bolje, računala još malo brža, vjerojatno ćemo više toga moći prebaciti na AI alate. I ako smo to napravili mi, dakle ja mogu reći da smo mi malo ispred ostalih u brzini prihvaćanja tehnologije, ali ako smo to napravili mi, dakle to može napraviti apsolutno svako drugi. Dakle, nema tu nekakvog velikog limita. Poanta je samo da treba identificirati mjesta gdje je AI dobar i gdje AI može stvoriti nekakvu ekonomsku korist za osobu ili za tvrtku u kojoj se primjenjuje. Kako vam je danas ovdje na Somoborcu i što mislite o važnosti ovakvih panela i razgovora? Ja obožavam ovakve situacije jer dakle, prvo veselo je, dakle puno mladih, koncentriranih, fokusiranih ljudi na jednom mjestu, što se inače rijetko sreće i dakle za razliku od ovih nekakvih korporativno-državnih događanja, ovo je mjesto gdje su ljudi htjeli doći. Ja mislim da će čuti puno toga zanimljivoga, da će im dati za razmišljanje i da će dijelove onog što su čuli iskoristiti u svom poslu već sutra ujutro.